Miroslav Maškarin, koji je prije 2 godine tijekom operacije slijepog crijeva ostao bez lijeve noge, dobio je od Ministarstva znanosti, obrazovanja i športa stipendiju od 1000 kuna mjesečno. Stipendija mu je obećana nakon što upiše fakultet. Zagrebačka visoka poslovna škola za hotelski i turistički menadžment, koju je Maškarin upisao, osigurala mu je besplatno školovanje, a ministar Primorac stipendiju i smještaj u domu u zagrebačkom Cvjetnom naselju. S tim da sam na moru, turizam je u toku tamo i to je neka grana koja je još uvijek u opticaju da se može pristojno živjeti ili nešto pridonijeti, tako da sam odlučio za to. I sad naravno dolaze one najslađe obaveze, dolaze učenje. Mislim da će to učenje s njegove strane kao osoba koja se pokazala iznimno čvrsta, kao osoba koja je pokazala da ima jednu snažnu dušu i da zna što hoće u životu, da će ova odluka koju sam donio, a to je da mu isplaćujemo tijekom njegovog školovanja stipendiju u iznosu od 1000 kuna mjesečno, da će mu barem malo pomoći.